Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u regionalni dnevnik. Budite s nama i u nastavku, evo što slijedi. Uskoro novi sadržaj u turističkoj ponudi Virovitičko-podravske županije. Potpisani ugovori s izvođačem radova na projektu koji hotelu Kurija Janković donosi novi sportsko-rekreacijski centar. Zbog smanjenja vrijednosti boda za obračun komunalne naknade, u Slatini započeo premijer stambenih i poslovnih prostora. Ljeto u Brodu i ove godine donosi brojne sadržaje za najmlađe, među ostalim i ljetnu školu odbojke. Virovitičko-podravska županija nastavlja s unapređenjem turističke infrastrukture u općini Lukač. Jedini heritaž, odnosno hotel povijesne baštine u Slavoniji i jedan od rijetkih u Hrvatskoj, dobit će nove sadržaje. Radi se o Kuriji Janković u Kapela dvoru, gdje će se izgraditi sportsko-rekreacijski centar, pristupne ceste, ali i urediti okoliš. Projekt ukupne vrijednosti 7 milijuna i 700 tisuća kuna financiran je iz prekograničnog programa Interreg u partnerstvu s mađarskim gradom Barčem te turističkom zajednicom Virovitičko-podravske županije i svojevrstan je nastavak projekta Drava for Enjoy u sklopu kojeg je Kurija Janković i obnovljena prije 5 godina. Danas su potpisani ugovori s izvođačem radova koji bi trebali početi krajem ovoga mjeseca. Jedan od najznačajnijih projekata za razvoj turizma Virovitičko-podravske županije, Drava for Enjoy, dobiva svoj nastavak. Nakon što je stvoren imidž cikloturističke destinacije, ali i rekonstruirana Kurija Janković koja je pretvorena u hotel povijesne baštine, postavljen je novi cilj. Osigurati smještaj u rangu bike and bed standarda, a dodat će se i neki novi sadržaj. Ovim projektom će se urediti ovaj drugi dio iza samog hotela, iza Kurije, jedan športsko-rekreacijski centar, bit će također i pristupne ceste i uredit će se okoliš Kurije Janković. Rekonstrukcijom postojeće građevine prenamijenit će se u wellness centar i vinski bar, što mislim da je potrebno ovdje svakako osim soba, osim smještajnih kapaciteta, da postoje i dodatni sadržaj, a to će se ovim projektom svakako dobiti. Zakinuti neće ostati ni biciklisti koji prolaze rutom Eurovelo 13. Izgradit će se i nova zgrada koja će se nalaziti spremište za bicikliste, budući da je i ova cijela priča krenula kroz cikloturizam i kroz centar za posjetitelje za same bicikliste i stoga ne treba čuditi da će se i ovaj dio prostora namijeniti za potrebe biciklizma, kao što sam rekao, prvenstveno za spremište, ali isto tako i slačionice za bicikliste i bit će dodatne slačionice s tuševima i ostale pomoćne prostorije. Okoliš hotela Kurija Janković, ističe župan, uredit će se i jednom inovacijom. Radi se o vrtu leptira, što će zasigurno probuditi znatiželju u brojnim posjetiteljima. Sada ćemo imati jedan predivan kompleks ovdje na području općine Lukač. Općina Lukač će zasigurno, već je sada prepoznatljiva na turističkoj karti Hrvatske, a sada sa ovime budite uvjereni da će biti više nego prepoznatljiva. Ugovor je potpisan s domaćom tvrtkom, a radovi će započeti već krajem mjeseca. Posebno mi je zadovoljstvo i drago mi je, jer ja uvijek gledam to lokal patriotizam, što upravo na javnoj nabavi je ovaj posao dobio isto domicilna tvrtka, domogradnja, tako da evo, neka se sve vrti ovdje na županiji uz dužno poštovanje prema svim županijama, uz dužno poštovanje prema svim tvrtkama u Republici Hrvatskoj, ali kažem, posebno je zadovoljstvo što upravo, evo, jedan dio ljudi će biti ovdje uposlen u idućih godinu dana. Kurija trenutno ima 300-tinjak noćenja mjesečno, a po završetku projekta nadaju se u općini Lukač, ali i županiji, zasigurno će se povećati i broj dolazaka turista. Heritage hotel u Kapela dvoru mogao bi stoga postati prava turistička atrakcija. U Slatini je jučer započeo premijer stambenih i poslovnih prostora na koje se plaća komunalna naknada. Razlog je umanjenje vrijednosti boda za obračun komunalne naknade koji bi se trebao početi primjenjivati od početka sljedeće godine.
Grad je ovlastio osobe koje evidentiranje vrše izmjerom nekretnina i uvidom u postojeću projektnu dokumentaciju vlasnika ili korisnika nekretnine. A sve se to radi kako bi se utvrdili stvarni podaci za obračun komunalne naknade na području grada i prigradskih naselja. Komunalna naknada prihod je proračuna grada Slatine i pomoću nje zajednički se osiguravaju sredstva za financiranje obavljanja komunalnih djelatnosti poput gradnje i održavanja nerazvrstanih cesta, čišćenja i održavanja javnih površina, odvodnje atmosferskih voda, zimske službe i sličnih djelatnosti. I Slatinske gradske uprave mole svoje građane da ovlaštenim osobama omoguće prilaz nekretninama te im pruže potrebnu dokumentaciju i uvjete za obavljanje poslova evidentiranja. Kako bi bili aktivni i tijekom školskih praznika te stjecali pozitivne sportske navike, u Slavonskom Brodu za djecu i mlade već 23 godine organiziraju program pod nazivom Ljeto u Brodu. Među ostalim, mladi Brođani ljeto mogu provesti i na odbojkaškom terenu. Grad Slavonski Brod već 23. godinu za redom tijekom ljetnih školskih praznika priprema programe za djecu i mlade našega grada. U suradnji s brodskim udrugama organizirani su raznovrsni ljetni rekreativno-zabavni sadržaj i brojne zanimljive aktivnosti. Odbojka je jedan od sadržaja kojeg su djeca mogla izabrati. Taj se sport meni jako svidio, vidjela sam ga na TV-u, čula od prijateljica, rođaka i poželjela sam se trenirati. Jako mi se sviđa i... Što ste naučili do sada? Naučili smo čekić, servirat loptu, košaricu i to je to. Praznike je lijepo provesti družeći se sa svojim prijateljicama i učiti nešto korisno, kaže nam Nera i dodaje. Ja sam isto tako nešto htjela. Ja sam htjela na početku negdje ići i eto, drago mi što se mogu združiti sa svojom prijateljicom svaki dan skoro i eto. Odlično, super. Hoćeš ti nastaviti se dalje? Da, pitala sam već mamu, mama rekla naravno. Ovako mladi uzrasti, uglavnom kada se nastave dalje baviti treniranjem u nekom od klubova, natječu se na organiziranim turnirima ili školskim natjecanjima. Podijeljeni su u skupine, igraju na trojke i četvorke. Brodsko ljeto, aktivno u školi odbojke, provode i djevojčice koje su se već zaljubile u odbojku i treniraju ju. Pa treniram odbojku već 3 godine i u klubu sam i idem na ljetnu školu kad ima preko praznika. Dobro, ti si već iskusna. Šta bi ti evo preporučila nekim drugim djevojčicama? Zašto se baviti baš odbojkom i šta se tebi u odbojci najviše sviđa? Pa sviđa mi se zato što možemo pronaći nove prijatelje, a i zanimljiva je, nije teško, lako je naučiti i lijepo ju je igrati. Pa zato što je moja prijateljica počela prije mene trenirati odbojku i ona mi je malo pokazivala kako je to i onda me malo učila kod kuće i onda sam ja pitala roditelje da li mogu se i ja da vidim kako je to i meni se svidjelo zato što zabavnija mi je odbojka nego košarka, nekako lakša je i zanimljivija mi je. Nositelji programa Ljeto u Brodu su zajednica sportskih udruga i zajednica tehničke kulture grada Slavonskog Broda. Odbojkaški klub Posavina Brod uključio se aktivno u Ljeto u Brodu. Škola je počela sa prvi tjedan u 7. mjestu, završava u zadnji tjedan u 8. mjestu, to je utorkom i četvrtkom, imamo od 10.30 do 12 sati. Gdje radimo osnovne elemente, a u 8. mjesecu, to je sredinom 8. mjeseca, planiramo povezati u njihovu te elemente igre da bi čak na kraju ovaj ljetnog programa Ljeto u Brodu stvorili jedan mini turnir te odbojke, kako bi rekli super odbojka i mini odbojka, to ovi koji treniraju i roditelji koji su tu uključeni znaju šta je super i mini odbojka. Organizirano i osmišljeno provođenje slobodnog vremena djece i mladeži tijekom školskih praznika uz stručno vođenje i nadzor, unapređenje zdravlja i zdravog načina življenja, međusobno natjecanje i stjecanje pozitivnih navika polaznika športskih škola, stvaranje prijateljstva, zabava, učenje i vježbanje, te samopotvrđivanje osobnih sposobnosti školske djece i mladeži kroz različite aktivnosti samo su neki od ciljeva ljetnih programa i aktivnosti. Ljeto u Slavonskom Brodu!
Stigli smo do kraja regionalnog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Do sutra. Lijep pozdrav.